I na kraju malo rekreacija. Tjelesna aktivnost potrebna je svima, mladima i starima. Onima koji imaju višak kilograma, ali i onima koji su stalno pod stresom. Tai chi, kineska borilačka vještina, pomaže svima. Vježbe se izvode polako, nisu naporne, a energija koja pritom prolazi kroz tijelo jače i liječi cijeli organizam. Ovo nije obično jutarnje razgibavanje. Kao u kakvom kineskom gradu, ovdje na Bundeku vježba se tai chi. Tai chi su lako povezani s eksplozivnima. Zbog položaja tijela pri izvođenju vježbi najaktivnije su tetive. Kako radimo s tetivama, tako i mišići dobivaju svoj dio. Znači kralježnica se namješta, organi se masiraju, disanje postaje dublje, znači postaje opuštenije i možemo lakše izvoditi neki posao koji radimo u svakodnevnom životu. Kako bi poboljšala svoje zdravstveno stanje, na tai chi se upisala i Sonja. Počela sam od rekreacije, kao za rekreaciju, ugodno mi je, odgovara mi, imala sam problema sa kičmom, sad se puno bolje osjećam. Volim ići na tai chi, volim i onu muziku istočnjačku koja nas prati. Zapravo uživam, osim toga družim se, što je isto za mene jako. Živim sama, zadovoljna sam. Pozitivni učinci tai chi-a najbolje se vide kod dijabetičara. Izvođenjem vježbi regulira se razina šećera u krvi. Oni koji imaju problema s unutarnjim organima i kostima također osjećaju veliko poboljšanje. Ovakav način vježbanja preporučuje se i onima koji jednostavno žele ostati u formi. Ja osobno nisam imao zdravstvenih problema, ali se bolje osjećam. Čujte, u mojim godinama znate da se već svega i svačega događa, jel da? Međutim, meni sve šale su prestale. Potpuno se osjećam kao da imam 30 godina. Vježbe je poželjno izvoditi tjedno. Kako bi se naučili pokreti i način izvođenja, treba se koncentrirati i pratiti trenera. Energija je, kako kažu Kinezi, sramežljiva, ne? Znači, ako vi nju zovete, ona će pobjeći. Ali ako ju vodite, ako vi idete naprijed, ne sa umom vodite tu energiju, pažnju, kako mi rekli, na zapadu, ne, ako vodite pažnju, energija će ići za vama. Znači, energija ide za vođom, ne? Znači, ako vođa ne zna kam ide, onda naravno da će energija pobjeći, ne? Ovakav način vježbanja ne pomaže samo fizičkom, već i psihičkom zdravlju. Kao dobar način opuštanja preporučuje se mladim ljudima koji su često izloženi stresu. Nisam nikad imao problema zdravstvenih, to je jednostavno bila jedna intuicija, jedne vještine. 5000 godina čuvala, sad je izašla, mislim sad je sve više popularizirana. 80 zemalja radi tai chi, kao svako traži svoj neki dio u njemu. Ja tražim neku, znači, smirenost, jednostavno očuvanje zdravlja i pospješenje nekog psihičko-mentalnog zdravlja. Iako je energetska medicina na istoku poznata već stoljećima, njezine prednosti Zapad je prepoznao nedavno. Tako se tai chi-em zbog njegovih pozitivnih učinaka počinje baviti sve veći broj ljudi.